prošlog se tjedna u Teatru Naranča održalo Metakino, projekt pulske filmske tvornice kojim se spajaju različite publike. U sklopu projekta premijerno je prikazan i film nastao na ovogodišnjoj 10. školi animiranog filma. Škola animiranog filma namijenjena je svim zainteresiranim učenicima osnovnih škola, u kojoj stječu osnove tehnike animacije te realiziraju svoj film. Unatoč situaciji i ove godine veliki je broj učenika pohađao školu animiranog filma, a više smo doznali od glavnog krivca, voditelja pulske filmske tvornice. Ovaj film se zove Pretvorbe i priče i sastavljen je od dva tipa animacije. To je animacija crteža, gdje su stvarno napravili djeca dobar posao, a ostalo su radili od kuće zato jer su došle mjere zabrane okupljanja i onda smo podijelili u principu stative i djeca su završila svoj film sa mobitelima, tj. Fotografirali su sami sebe, napravili su svojevrsnu stop frame animaciju sami sebe i to smo uklopili u ovaj film. Ono što mi je žao jeste što nismo to zajedno montirali, što je isto jedan od jako bitnih elemenata za medijsku kulturu, da djeca skuže kako se na kraju manipulira samim tim radovima koje su napravili, ali mislim da će biti zadovoljni i da će ove mjere u krajnjoj liniji i završiti i da će možda ići na nekakav, kako zove, da ćemo ipak napraviti tu zajedničku finalizaciju tog filma. Djeca su uživala u radu, ali i premijeri filma u kojem su i sami sudjelovali. A cijela ideja škole animiranog filma i je da se djeca dobro zabave i osjećaju dok stvaraju medijski sadržaj.